Pozdrav svima, danas ću vam pokazati znači moj prvi tutorial video, pokazat ću vam kako da radite ovo malo prije što ste vidjeli. Znači radi se o Sony Vegasu Pro 10, ubacite u njega znači željeni video, znači samim prevlačenjem videa možete ubaciti znači zvuk ili izbrisati po vašoj želji. Znači naćemo znači u kom momentu želimo tek da se pojavi, na primjer ovdje prišći ćemo slovo S i podijelit ćemo video. Znači taj video znači vraćam znači samo jedan frame nazad na ovo dugme ili na lijevu strelicu i ponovo ćemo preseći, znači na slovo S. Sada s ovog malog dijela što vidite, znači idemo na njega, desni klik, znači insert, znači ovo je velocity. Samim tim znači ovdje se pojavljuje zelena linija koja nam predstavlja brzinu našeg videa. Kao što vidite 100% je normalno, znači ćete na ovdje lijevi kvadrat sa lijeve strane i ćete da postavite set tu. Znači imamo ovdje sad znači brzinu koju želimo postavimo, stavit ćemo 0. 0 znači ono zaleđeno vrijeme stoji u mjestu. Znači to je sad otprilike izgledat će ovako. Znači bit će vrijeme zaleđeno. Ako želimo da produžimo, znači ovaj dio videa ćemo pomjeriti naprijed. Ovaj ćemo još produžiti, neka bude otprilike 5 sekundi. Znači evo ovdje 4.19. Znači ide do 9.19. Znači to će biti negdje ovdje. Znači imat ćete ovdje sa strane kad stavite strelicu ovaj znak, znači tada samo produžite do ove ovdje. Tako, znači ne treba video se poklapa, već da bude jedan uz drugo. Znači sada kada pregledamo vidjet ćemo da dosta duže traje, imat ćemo vremena da bacimo naš tekst. Sada kako to uraditi? Znači ovo ne treba, ićete desni klik i da ubacite novu traku, video traku i u toj traci znači ubacit ćete insert text media. To će biti za ubačaj teksta. Znači. Ovdje šta da napišemo, na primjer for feed, nebitno sad, znači zaberemo koji želimo ovdje, ja sam bacio neke nove, samo da vidim. Ovako. Dobro, evo znači biramo poziciju. Što je sad još nebitno, znači zaberemo boju. Efekte, ako želimo da ubacimo spoljašnje linije, veličinu i slično. Onda ništa ne treba, to sve zavisi od vas. Sa ovaj tekst ćemo da poklopimo sa ovim, znači dužinom ovog videa, znači poklapa se savršeno. Ubacit ćemo još jednu, znači video traku, ona će ići između, znači ovdje u sredinu. Sada ovaj tekst ovaj u sredini, znači držat ćete znači CTRL levi i ovo ćete prevući, greška. Znači držite CTRL ovaj video ćete prevući gore, samim tim ga kopiramo. Znači bit će isto, ništa se i dalje znači neće dešavati i na ovaj gornji video uzet ćemo opciju Event Pen Crop. Znači sada ćemo ocrtati masku. Od ovog videa znači stavljamo koji deo želimo da nam se vidi. Znači želimo da ovaj vagon vidi iz razloga što će tekst odavde izlaziti, znači vagon će biti preko njega. Ovdje. Tako. Sam pazite da ovo bude, znači, ova crca na početku. Znači, to je mnogo bitno. Pardon, ova ide gore, tekst ide uvijek između. Vidite ovdje kako sad ne vidi se kad pomjeramo tekst.
Vidite. Sada šta želimo da uradimo? Želimo da uradimo animacija tekst odavde izlazi ovdje i da se vraća. Međutim, mogli smo uraditi i masku iza pušku kako bi tekst bio iza i puške i vagona. Znači opet uzet ćemo ovu opciju Event Pen Crop i uzet ćemo, znači zoomiramo i da okružit ćemo isto, uzet ćemo opciju, znači ovo ovdje i okružit ćemo i pušku. Prilike tako. I sada ako pomjerate tekst vidjet ćete da on iza vagona i iza puške. Znači, sada želimo da radimo animaciju. Znači samo stavite 0, 0, tako. Znači, kada želite da radite animaciju, znači klikćete na dugme, ovdje sami piše tim animacija. I, znači ovo je cijela dužina našeg videa. Znači želimo namestimo poziciju, znači ovo je početak, malo ćemo spustimo, da se vidi efekt iza pušku. Da. Kao što sam rekao, treba paziti da ova strelca uvijek bude naprijed kada radite, znači ovo maskiranje, znači uvijek naprijed, ovo na početku, ne na polovini, jer ako stavite na polovinu dok ide vrijeme, znači tek kad naiđe na taj efekt, tada će taj efekt biti primijenjen. Ako stavite na početku, bit će na početku videa odmah od početka do kraja. Znači, sada ok, tako neka bude. Znači ćemo na animaciju, na početak. Znači stavit ćemo slova da budu iza vagona. Pa neka bude recimo 2 sekunde. Znači da dođe recimo ovdje. Znači pomerimo, ovo gledamo vrijeme, pomerimo još 60 sekunda, kad stoji otprilike 1 sekundu na svom mjestu, znači stavljamo novi keyframe i onda polako, znači do kraja, znači 5 sekundi ovdje, ovo vraćamo gdje je i bilo, znači tako. Sad ako pregledate vidjet ćete što se dešava. Znači to je to. Da li treba još nešto? Mislim da ne. Znači ako želite da na ovaj način pregledate kao ja, to se radi na Shift B. Ako u nekom slučaju se znači desi da ovaj okrijen deo bude ovako mali da neće da obuhvati, znači onoliko koliko vi želite, znači treba sljedeći da uradite. To sve zavisi od vašeg kompjutera, znači idete Options, Preferences, Video i ovdje imate znači koliko znači rama je znači normalno, znači bezbedno za vaš kompjuter da se iskoristi, u ovom slučaju 350 od 3701 MB. Ja uvijek stavljam na 2000, znači na 2 GB rama da bude iskorištenost. Samim tim lakše se radi ovaj proces sav u Sony Vegasu. Brže sve ide. To je to za danas. Hvala što ste gledali.